Dobar stav može promijeniti cijeli dan. Svaki novi dan je prilika za novi početak. Pozitivan donosi pozitivne promjene. Uspjeh nije krajnja točka, već putovanje. Život je prekratak da bismo se zadržavali na negativnom. Snovi su stvoreni da ih slijedimo, ne da ih se bojimo. Moć pozitivnog razmišljanja mijenja život na bolje. Vjerujte u svoje sposobnosti i sve će biti moguće. Sreća nije nešto što posjedujemo, već nešto što stvaramo. Naučite se radovati u malim stvarima i postići ćete veliku sreću. Nemojte se bojati neuspjeha. Svaki neuspjeh vas približava uspjehu. Vjera u sebe je prvi korak do stvarnog uspjeha. Promijeni misli i promijenit ćeš svoj život. Nema ograničenja za one koji vjeruju u svoje sposobnosti. Tvoj je alat, koristi ga mudro. Vjeruj da možeš i već si na pola puta do uspjeha. Svijet je pun mogućnosti za one koji vjeruju u sebe. Svaki problem ima svoje rješenje. Važno je ostati pozitivan. Optimizam je ključ uspjeha, jer kada vjeruješ, ništa nije nemoguće. Kada si suočen s izazovima, pronađi snagu u sebi. Prvi korak prema uspjehu je vjerovati da možeš. Nada je tajna energije koja vas vodi naprijed. Samo pozitivne misli stvaraju pozitivne rezultate. Započni svaki dan s vjerom u dobro koje će doći. Kada nešto želiš, cijeli svemir radi u tvoju korist. Uspjeh nije u broju padova, već u broju koliko puta ustaneš. Usudi se sanjati i ti snovi će postati stvarnost. Snaga je u vjeri i pozitivnim mislima. Iz svakog dana izvuci najbolje, jer to je tvoj život. Nemoj dozvoliti da ti strahovi ograniče snove.